Dragi gledatelji, dobro vam večer u još jednom intervju tjedna. Današnje gošće dolaze nam iz Šumarske i drvodjelske škole Karlovac. S nama su ravnateljica škole gospođa Đurica Janjanin, profesorica hrvatskog gospođa Andreja Pevec i učenica trećeg razreda smjer drvodjelski tehničar dizajner Valentina Brkljačić. Dobro mi došle. Hvala lijepo. Hvala. Imamo obilje tema, probat ćemo onako nešto najekskluzivnije izabrati, ali u vašoj školi zaista imate puno toga što danas radite, a možete se pohvaliti bogatom tradicijom, čak 70 godina ste proslavili u ožujku. Evo, ravnateljice, još jednom čestitam, makar je već rođendan je prošao, ima i mjesec dana, ali sigurno ovakva duga tradicija je nešto čemu treba odati počast. Pa evo, možete nam kratko predstaviti vašu školu, čime se danas bavite, koje programe obrazujete, uvijek se dobro podsjetiti. Hvala lijepo na čestitkama još jednom, ali nekako smo se dogovorili da tijekom cijele ove školske godine planiramo niz aktivnosti i na taj način obilježavamo 70 godina rada, jer je 1947. 48. Znači školske godine započela škola s radom u Karlovcu. Kako je nama uvijek u rujnu jako puno posla, to svi znaju ko radi u školi, jer moramo donijeti i kurikulume i godišnji plan i program, a onda uz to pripremiti nastupe i učenike, to nam je jako teško i mi smo se odmah dogovorili da će nam to biti negdje krajem ožujka i evo to smo tako uspjeli realizirati. Škola ima dugu tradiciju, evo sad ste čuli 70 punih godina, nismo bili na istoj lokaciji cijelo vrijeme, selila se škola, mijenjala i ime i nazive i lokacije u samom gradu, ali 1980. godine smjestili smo se, znači, u novo izgrađenu školu, Vatrogasna cesta je to sad na Gazi, okružena arboretumom. Jasno, arboretum nije tada ni bilo, a od arboretuma to je ipak nastalo radom učenika i zalaganjem nastavnika, ravnatelja ili direktora tadašnjih. To je bila jedna jako lijepa ideja koja je zaživjela i mi sada uživamo u našem arboretumu. I ne samo vi, nego i svi koji prolaze, šeću, lijepo uživaju u prekrasnom prostoru. Okruženju, zaista, to je 16 hektara velika površina za koju uglavnom brigu imamo mi, jel, pošumljavanje, odnosno uređivanje, ružno je reći pošumljavanje, jer onda nekako me odmah asocira na šumu, ovo je zapravo nešto drugačije. Znači, održavanje samog arboretuma, to je naša zelena učionica. Evo, tu su naši učenici aktivni, cijeli niz aktivnosti imamo, popratnih sadržaja skoro u svakogodišnje doba. Pa evo, nekoliko je obrazovnih programa u sektoru šumarstva i u sektoru prerade i obrade drva, pa možete nam vi predstaviti. Da pače. Znači, strukovna škola započela je sa programom šumarskih tehničara. Da li su se to tada zvali baš šumarski tehničari ili radnici u šumarstvu i tako, to je sad opet za prošlost, ali uglavnom do sada, evo, šumarskih tehničara je završilo na oko 6000 u 70 godina, znači oko 6000 šumarskih tehničara je dala naša škola. Puno njih je vrlo istaknuto u svojoj struci, nastavilo i rade kao doktori znanosti, docenti, doktori ili koji je još najviši stupanj na Šumarskom fakultetu u Zagrebu, ali ne samo u Zagrebu, nego i dalje. I ostali su opet u nekim drugim područjima, kako i u sportu, znači u raznim djelatnostima. Pa na ponos nama svima, sigurno. I mogu vam reći da svi oni jako vole školu, vole se vratiti u školu, pogotovo kada se obilježava godišnjica mature. I bilo je jako zgodno, prošle godine slavili su učenici 20 godina i 30. I sjeli su ispred škole i rekli su, a gdje je cesta? Pitam, koja cesta? Pa mi smo vidjeli ravno cestu, što je toliko sad stabla i drveće se razgranalo da mi to niš ne vidimo. Ali zaista su pohvalili, bili su tako ponosni i vjerujte da su znali koja su stabla oni sadili.
Pa, puno ljudi kad ovako upoznam negdje širom Hrvatske i kažem da sam iz Karlovca, kažu, a ja sam tamo išao u šumarsku školu iz te branše, tako da uvijek im je to draga uspomena i zaista bila je to ipak škola jedina na širem području. Jel tako? Danas više niste jedina, ali ste još uvijek među najboljima, ako ne i najbolja škola. Pa dobro, sad ne znam da li se smijemo toliko hvaliti, ali sigurno jesmo. Dobro. Evo, osim šumarskih tehničara, obrazujemo učenike drvodjelske tehničare, dizajnere. Prije su to bili drvodjelski tehničari, ali evo moram naglasiti da inicijativa je krenula iz naše škole upravo u promjeni naziva i oplemenjivanja programa drvodjelski tehničar dizajner. Sljedeće što imamo je meteorološki tehničar, pa sad opet moram spomenuti našu školu jer je opet inicijativa krenula upravo od nas i to je jedinstveni program, jedini mi u Republici Hrvatskoj obrazujemo učenike za meteorološke tehničare. To su nam četverogodišnji programi, a od trogodišnjih programa nudimo stolar, JMO ili jedinstveni model obrazovanja i tapetar. Imali smo eksperimentalnu provedbu šumara. To je trogodišnje zanimanje, to je bio drugačiji jedan pristup i to je nova kurikularna reforma, u biti novi strukovni program. Međutim, kako je on prošao svoju eksperimentalnu fazu, mora se na doradi. Nacionalni centar za vanjsko vrednovanje vršilo je vrednovanje i program je na doradi. Nažalost, moram reći da nije se pokazao kao, odnosno nije bilo puno interesa među učenicima. Mislim da je program jako dobro zamišljen i zapravo napravljen, ali ne znam zašto. Je li to nešto što je novo, pa možda roditelji nisu željeli upisati djecu u trogodišnji, nego kad već postoji u školi četverogodišnji, je li šumarski tehničar, onda su nekako roditelji, veća im je želja da učenik ide u četverogodišnju školu. Nažalost, to je većini tako, a onda se mi malo mučimo jer ponekad su želje veće nego mogućnosti, pa onda neki učenici baš dobro i ne prođu. To će vjerovatno i Valentina reći. Pa da, mogli bi malo iz njene perspektive kao učenika. Dobro, Valentina, ti si upisala smjer iz sektora obrade i prerade drveta, znači drvodjelski tehničar, dizajner. Kako si se odlučila uopće za to zanimanje? Pa iskreno odlučila se to jer mi je pedagogica u osnovnoj školi to predložila, ali vidjela da imam potencijala, dizajn, to mi ide, crtanje i to sve. I odlučila se to jer bih htjela više učiti o drveću, njihovoj strukturi i baviti se crtanjem. Sada si treći razred, znači još jedna godina je pred tobom, ovo je već pri kraju, pa kako bi onako sažeto rekla o tom programu, što si naučila, a što možda nisi imala predodžbu da ćeš učiti kad si upisivala? Pa naučila sam puno više nego što sam mislila o drvetu. Naučila sam i u svojoj školi, o raznim projektima u kojima moja škola sudjeluje, o profesorima, učenicima i eto, uglavnom. Kakav je zapravo to posao? Recimo, kad završiš, ako ćeš ići studirati, ok, ali ako nećeš, što možeš raditi? Koje su to vrste poslova? Tipa, mogu postati poznati dizajner. Namještaja ili namještaja, ne znam. Namještaja, da. Sve u skladu s drvetom. Mogućnosti su velike. I što tebe najviše tu veseli u tom zanimanju? U tom zanimanju to što mogu kroz svoju kreativnost uz pomoć drveta izraziti svoju umjetnost. Evo, nešto smo malo čuli i drago mi je da imaš tu volju i želju i žari da si uspjela svoju kreativnost naći u jednoj ovakvoj školi, što zapravo možda djeca i njihovi roditelji ni ne očekuju jer imaju nekakvu možda pojednostavljenu sliku škole. Pa evo da malo proširimo tu sliku, možete nam vi, profesorice Pevec, ispričati kakvim se sve projektima škola bavi. Jedan od njih je projekt koji ste proveli u sklopu kojega ste išli u Francusku. To je u sklopu Erasmus Plus programa, pa evo predstavite nam malo
Tako je. Dakle, neki će biti iznenađeni širinom aktivnosti i onoga što nudimo učenicima u šumarskoj i drvodjetskoj školi. Pa svi smo suočeni da živimo u društvu koje se sve brže mijenja i ono što mi kao obrazovna ustanova učenicima moramo ponuditi jest jedna širina. Dakle, razvoj ne samo njihovih stručnih znanja, nego razvoj i njihove jezične kompetencije, društvene kompetencije i kulturološke kompetencije. To je jedan od razloga zašto smo se odlučili surađivati na projektu programa Erasmus Plus, koji se zove My Involvement as a European with Refugee Children. Mozgali smo kako bismo to preveli i jedan od naših odgovora, prijedloga bio je moja uključenost kao Evropljanina u odnosu na djecu izbjeglice. Riječ je o dvogodišnjem projektu koji je počeo u rujnu 2017. godine i pripada Europskom programu obrazovanja i mladih Erasmus Plus. A sama ideja projekta i glavni cilj projekta, iako u naslovu jesu izbjeglice i djeca izbjeglice, jest baviti se time kako mi kao društvo reagiramo na izbjegličku krizu. Dakle, ne učiti toliko o izbjeglicama, o dječji izbjeglicama, o djeci izbjeglicama, nego staviti naglasak na naše kompetencije, na naše interkulturalne kompetencije, dakle na ono što se događa s nama, dakle dati našim učenicima alate kako uspješnije komunicirati i aktivno sudjelovati u jednom multikulturalnom društvu. Evo, bila je to prilika, znači u sklopu projekta, da nekoliko učenika sa dvije profesorice, tako vama i profesoricom Brankom Čačić, odete u Francusku. Pa gdje ste bili, tko je sve bio? Tako je. Ovo je druga radionica projekta. U ožujku ove godine bili smo u Chateau Thierryju. To je jedan simpatičan gradić u pokrajini Šampanj. I pili smo šampanjac nedaleko Pariza, koji smo također imali prilike posjetiti. Tamo smo bili tjedan dana i naši su učenici surađivali i radili u radionicama interkulturalne kompetencije, komunikacijskih vještina, zajedno sa svojim kolegama iz škola u Francuskoj, Njemačkoj i Grčkoj. Dakle, jedna od glavnih aktivnosti ovoga projekta jest upravo osposobiti njih, same učenike, kao edukatore, kao one koji će znati provesti i organizirati radionicu i predstaviti je svojim učenicima, svojim kolegama u školi. Mi imamo sreće što smo relativno malena škola, tako da u aktivnosti projekta možemo uključiti sve učenike. Učenici su dakle radili posve samostalno, osvojili su svoje domaćine neposrednošću, simpatičnošću i zaista su bili vrlo otvorena srca, tako da se svi raduju posjetu Karlovcu u rujnu ove godine kad smo mi domaćini radionice. Dakle, kako bi mladi to rekli, kliknuli su, jel tako, Valentine, okay. Hoćeš nam ti ispričati malo onako o detaljima više, kako je to bilo, kako je bilo iskustvo uopće? Malo sam čitala na vašoj stranici izvještaja od jednog učenika s tog putovanja, sudjelovanja u projektu, da je zapravo već uzbuđenje veliko bilo sjedanjem u zrakoplov. Da, jel niko od nas još nije bio putovao zrakoplovom, pa nam je to bilo novo iskustvo. I kad smo došli tamo, onda bili smo nervozni, nismo znali što očekivati. I onda kad smo pozvali naše domaćine i tu večer smo se svi zbližili. Jeste svako išli kod drugog? Da, svako smo išli kod druga. Neki su bili u okolici grada, neki su baš u samom gradu. Kod koga si ti bila, evo? Kod jedne cure koja, Chloe, ona je živjela sat vremena od grada, tako da ja sam bila dalje. Pa si uspjela upoznati okolicu? Jesam, vodila me po gradu i to sve. Jedino sam se mogla sporazumjeti s njom, jer njezini roditelji nisu baš bili dobri u komunikaciji.
Što je problem bio? Engleski. Engleski. Da. Samo francuski su pričali. Pa onda prvi dan škole nam je bio potpuno novo iskustvo. Ono, vidjeli smo da nema nepravde, da su svi onako ravnopravni, da se poštuju. Vidjeli smo djecu crne boje kože, mm-hmm, i vidjeli smo da su prijatelji, cura i dečko. To nam je ono sasvim bilo neobično, jer kod nas puno ljudi ima predrasude o takvim ljudima, pa... A Francuska je zapravo Francuska, puna da. Ljudi. I to se iskreno meni najviše svidjelo, što su svi ono ravnopravni jedni prema drugima, i tako bih htjela da bude svugdje. Jeste li imali neke specifične radionice koje ste radili s njima? Kako je pa, to izgledalo? Pa jesmo, imali smo dvoje, reklo bi se, učitelja koji su nam pokazivali radionice, i učili smo drugim kulturama drugih država, znači ostali koji su bili iz Grčke, koji su bili iz Njemačke, i onda smo se upoznavali međusobno, još su samo bili učenici iz Francuske, i provodili smo jako puno vremena zajedno i učili smo međusobno, ali kako profesorica rekla, mi smo stavili najbolji dojam. Kako su vam se činili drugi? Jesu li neki onako otvoreni? Da li se može uopće nekako generalizirati? Grci su ovakvi, Francuzi su onakvi, Njemci su onakvi? Da, Francuzi i Grci su bili jako otvoreni prema nama i to smo se složili, ali Njemci baš i ne. Oni su bili svoja skupina, iako smo i ono... Malo svoje... su zatvoreni da. Bili. Ali svi će oni doći ovdje ili kako je predviđeno? Mislim da neće svi, nego da će druga skupina učenika. Aha, dobro, možda ja profesorica zna detaljnije da. O tome. Evo pa ćemo, tako što je predviđeno još zapravo za taj rujan. Tako je. Pa svima nam je zajednički cilj, a to je omogućiti što većem broju naših učenika to iskustvo putovanja i doživljaja druge kulture. Tako da će nas u rujnu posjetiti ukupno 24 osobe, po 6 učenika i 2 nastavnika iz partnerskih škola. A isto tako će 18 naših učenika tijekom ovih 2 godina dobiti priliku putovati. Zaista će mnogima to biti prvi put u inozemstvo, prvi susret s drugom kulturom, i to je ono čemu su učenici najviše vesele. No, neke druge pozitivne učinke ovoga projekta, kao što sam već spomenula, osjetit će svi učenici. Isto tako je to nešto čime želimo na pozitivni, dakle, izgraditi pozitivniju školsku atmosferu. Jedan od razloga zašto se možda neki učenici u Francuskoj nisu uklopili jest i zašto su naši bili tako omiljeni jest njihova otvorenost, ali isto tako izvrsno znanje engleskoga jezika, na čemu im trebamo čestitati i pohvaliti ih. Vratila bih se sada na ono što planiramo u rujnu. Tijekom zadnjega tjedna rujna organiziramo radionicu također interkulturalnih komunikacijskih vještina. A isto tako želimo svojim gostima, prijateljima iz drugih zemalja predstaviti naš grad, našu županiju i našu domovinu, pa planiramo isto tako izlete, neobavezno druženje. I zaista je veliki interes za dolazak u Karlovac, u našu školu, i moramo se pohvaliti da smo tijekom provođenja prošloga projekta mi kao organizatori radionice dobili najbolje i izvrsne ocjene od svih sudionika. Osim toga, planiramo još neke projektne aktivnosti. Dakle, učenici trenutačno pripremaju radionicu za ostale učenike ove škole. Takvu prvu radionicu naši su svi učenici imali prilike iskusiti tijekom veljače i ožujka, kada su učenici 4. razreda i njihovi mentori, dvoje kolega, nastojali prenijeti ono što su naučili na prvom susretu u Grčkoj. Dakle, na taj način širimo njihove vještine, organizacijske sposobnosti, i vjerujemo da su oni ovdje naučili mnogo pozitivnih stvari koje će moći primijeniti i kasnije na svojem radnom mjestu. Hvala vam lijepo. Evo,
Bilo bi sigurno još toga za reći, ali da spomenemo i neke druge projekte. Vi kao škola EU projekte provodite već nekoliko godina, pa evo, podsjetimo se još nekih. Da, pa evo, ovo, koristim i prigodu ovu i pohvaljujem profesoricu Andreju, koja je zapravo nekako začetnik tih naših projekata. Ona je inicirala, ona je pronalazila to, obzirom na njeno izvrsno poznavanje stranog jezika, njoj to nije bilo teško. I krenuli smo 2013. prvi projekt, tad je to bio u Agencija za mobilnost, Leonardo da Vinci, Teach Me Wood, znači Pouči me o drvu, gdje smo isto zaista jako, jako lijepo kotirali i sa ocjenama i sa organizacijom radionice, pa mislim da su nas zaista svi pohvalili, ali moram samo istaknuti jedan ovako zanimljiv detalj. Nakon tog, odnosno kada se vršila, kad je bilo vrednovanje tog projekta, to se radionica je bila na Islandu, i tada je profesor koji je vodio francusku grupu rekao kako je Francuzima bilo jako teško jer nisu znali dobro engleski jezik, a da su Hrvatice tako lijepe djevojke bile. Lijepo, lijepo, i samo su razgovarale sa drugim koji su znali engleski. I to, i onda su rekli, dečki, vi morate učiti engleski. I to je ovako, to je jako lijepo. Mi smo, svi smo se nasmijali na to, ali evo, morala sam to ispričati, jer to mi je zaista onako bilo jako lijepo, znači, čuti od jednog Francuza. Francuzi naglo počnu bolje učiti engleski i dolaziti u Hrvatsku, znamo koje krije. Znate koje krije, tako da je to ovako vrlo, vrlo zgodno za čuti. Bilo, baš smo bile jako ponosne na naše učenice. I evo, to je jedan od projekata, a drugi smo imali na temu ekologija i održivi razvoj, i to je ovaj projekt koji smo dobili isto vrlo visoke, pardon, vrlo visoke ocjene. Pa evo, imali smo još jedan projekt, zapravo što želim reći, puno nam je lakše u tom sudjelovati kao partneri. To je to K2 strateška partnerstva, nego u ovoj K1 gdje zapravo je mobilnost i razmjena, gdje naši učenici idu u drugu zemlju više tjedna. E, to je malo kod nas problem. Evo, to je, neke škole su već započele s tim, mi smo sad, eto, razmišljamo, predali smo jedan projekt, ali nismo prošli, ali eto, i to se događa, i evo, nadamo se. Prilike. Ma, bit će prilike, uopće ne sumnjam. Mi smo tu, naš osnivač, Karlovačka županija, nas apsolutno podržava u tome i imaju, kako ono kažu, znaju što Šumarska radi, prema tome hvala im na podršci, isto tako i grad. A vjerujem, Agencija za strukovno obrazovanje, Agencija za odgoj i obrazovanje i ministarstvo isto tako znaju za nas kao vrlo dobru strukovnu školu. Pa prepoznali su vas i kao kvalitetnog domaćina. Evo, nedavno ste bili domaćini državnog prvenstva u natjecanju šumarskih tehničara. Evo, ukratko, samo da se malo prisjetimo. Pratili smo vas, evo, za one koji možda nisu vidjeli, koji ne znaju čemu se radi, kako je to izgledalo? Da. Evo, mi smo 2004. organizirali prvo natjecanje šumarskih tehničara u Republici Hrvatskoj i koliko sad imam saznanja, ovo nam je kao ono jedna cjelina zaokružena, to je bilo 14. i zadnje natjecanje zapravo koje će se odvijati na taj način. Obzirom da Agencija za strukovno obrazovanje je pokrenula jedan vrlo veliki projekt, isto je Europske unije, gdje se ističu te vještine i stjecanje, odnosno posebno rad na vještinama, ali nekakva je ideja da se to radi na istom mjestu, u istom periodu, i to znači vjerovatno će biti, prijedlog je Zagrebački velesajam, i znači na jedan drugačiji način. Tako da smo mi počeli to natjecanje, evo sad 14. smo organizirali ove godine, na taj način zadnje. Pa ono što nas uvijek onako, što nam je zanimljivo, što se tu ističe, jako puno vještina rada. Znači, nije samo nekako znanje, ne prezentira se samo znanje, nego cilj inače natjecanja nije samo pokazati to svoje znanje, nego istaknuti te vještine i druženje.
potrudili smo se. Učenici su postigli vaše dobre rezultate, ali imate i neke svježe da, nekakve. Da, jesmo. Mi smo na tom natjecanju osvojili drugo mjesto, srebrnu medalju. Prvo nam je izmaknulo za malo, ali evo moram istaknuti da naš je učenik koji je osvojio drugo mjesto imao maksimalni broj bodova na dendrologiji. Znači svako natjecanje se sastoji od određenih disciplina. Šumarski tehničar se natječe u disciplini dendrologija, dendrometrija i rad motornom pilom, vještina rada motornom pilom. E sad kad se to sve sumira, znači možda rekli su da zašto ne bi bio prijedlog da za svaka disciplina bude svoja, jel, da se tu proglasi, ne znam, prvo, drugo, treće mjesto i tako. Međutim, mi smo do sad radili svi skupa na taj način da se sve skupa sumiralo, znači imate određeni broj bodova i ko postigne najviše, znači tak se rangira. Pa evo, za pohvalu je, učenik je odličan bio. Drugo mjesto, Viktor Jakšić, osvojili smo i četvrto mjesto, a peto zapravo nije bilo jer su dva četvrta, pa smo odmah šesti. Tako da naša tri predstavnika i zaista lijepa mjesta. A nove vijesti su 26. i 27. travnja smo sudjelovali na 18. državnom natjecanju u podsektoru prerada i obrada drva. To su bile discipline drvodjeski tehničar, dizajner i stolar. Osvojili smo prvo i treće mjesto drvodjeski tehničar dizajner u Republici Hrvatskoj, pa mislim da je to lijepo, a peti smo kao stolari. Moram naglasiti, prošle godine smo bili prvaci stolari, pa ne možemo uvijek biti prvaci, pa mislim da je to u redu. Ali, imate se stvarno s čim pohvaliti, ipak je to na razini države, to je veliki uspjeh, evo, čestitke i hvala. Od mene. Pa ovo nam je sad i prilika, evo, da najavimo sljedeći tjedan. Imate osmi tjedan botaničkih vrtova i arboretuma Republike Hrvatske. To su ujedno i dani otvorenih vrata škole, pa evo par riječi pred krajem emisije o tome što ste sve pripremili. Pa svake godine mi sudjelujemo na tom tjednu botaničkih vrtova i arboretuma, zato što imamo sve pogodnosti, kako se ono kaže, organizirati radionice i to uglavnom u arboretumu, znači vani na otvorenom. Nadam se da će nas vrijeme poslužiti, valjda će naši meteorološki tehničari učiniti čiribu čiriba i dati nam lijepo vrijeme, a ukoliko ne, mi ćemo se snaći, kao i uvijek. Niz radionica od dendrološki osmišljene radionice, znači upoznavanje arboretuma i pojedinih vrsta drva, od izmjere visine stabala, znači dendrometrijske radionice, zatim kreativne radionice gdje će naši učenici dizajneri već nešto prezentirati. Obično to bude neki drveni uradak, pa oni malo vježbaju površinsku obradu brušenja i lakiranja i površinski to lijepo dotjeruju. Tu im se pridruže slobodno i prolaznici koji idu, znači mogu doći i odraditi jednu kreativnu radionicu. Zatim imamo radionicu izradu kućica za ptice, koju isto radimo vani, znači iznesemo naš stolarski stol van i onda lijepo radimo. To je inače prigoda i pozovemo sve osnovne škole da nam se pridruže u našem arboretumu, jer prošle godine smo započeli radionicu izrada klupe, pa onda mogu vidjeti kako se radi jedna drvena klupa. Zatim, kažem, imamo poligon škole gdje im pokažemo cijelu mehanizaciju koju imamo, koju koriste šumarski tehničari na svojim vježbama, drvodjeski tehničari, dizajneri, odvedemo ih i u radionicu, znači da vide malo CNC stroj, kako to funkcionira, podijelimo i neke nagradice, poklončiće i evo, zaista imamo jako puno aktivnosti, veselimo se uvijek tom tjednu. Ove godine koncipirano je sve nekako od utorka do četvrtka, znači od 14. odnosno 15. 16. i 17. Poziv osnovnim školama smo poslali, tako da se nadam da će se odazvati i kao i svake godine. Da, već je to nekoliko godina, da, znači da. Osmi je po redu. Tako, istovremeno imamo i otvoreni dan. Znači, svi oni koji su zainteresirani za upis u našu školu, to je prigoda da mogu doći sami ili s roditeljima. Još je ljepše kad se dođe s roditeljima, dobit će sve informacije o svakom zanimanju, pogledati i mogu slobodno pitati što ih interesira.
Pa evo, mislim da smo puno toga lijepog rekli o vašoj školi. Ja vam želim od srca puno uspjeha u radu. Valentini da uspješno završi školu i da nađe svoje snove i u budućnosti, da bude uspješna, kreativna i dalje kao što i je. Vama, ravnateljice, općenite ovo da škola i dalje ovako krasno radi kao što je i radila, jer zaista da samo da nastavite ovim tempom već je jako, jako lijepo i pohvalno. Profesorici, još puno kreativnih projekata, ovi koji su u provedbi, da uspješno se do kraja završe. I evo, zahvaljujem vam na ovoj emisiji. Do neke sljedeće prigode. Hvala vam lijepa. Hvala vama na pozivu. U svakom slučaju, tu smo. Hvala. Dragi gledatelji, hvala i vama na pozornosti. Vidimo se sljedećeg tjedna.